Neurofeedback metoda je osmišljena s ciljem poboljšanja rada mozga, uklanjanje simptoma kod poremećaja kao što su autizam, ADHD, usporen govor, depresivna stanja, stres. Sve je više osoba koje koriste ovu terapijsku metodu koja se pokazala uspješnom. Tijekom terapije snima se slika mozga kako radi, stanje mozga u stanju mirovanja, a klijenti mogu biti djeca i odrasli. Inicijalni pregled neurofeedbacka odvija se na način da klijent udobno se smjesti, sjedi ispred ekrana, dok na slici ekrana vidimo valove koji nam pokazuju način rada mozga klijenta. Svaki specifični val ukazuje na određenu karakteristiku psihološko, odnosno mentalnog načina rada mozga kod klijenta. Ukoliko postoje određena odstupanja, znanstvena istraživanja su pokazala koliko točno iznose te referentne vrijednosti, svaka odstupanja nam indiciraju, ovisno na kojem području glave se radi pregled, na određene poteškoće. Najčešći klijenti su djeca, koju roditelji od najranije dobi dovode kako bi utvrdili određene poremećaje. Roditelji dovode djecu od rane životne dobi, dakle već u prvoj godini života kad vide određena odstupanja ili su djeca neurorizična, do skupine djece, dakle predškolskog i školskog uzrasta. Najveći broj poteškoća su poteškoće pažnje, koncentracije, fokusa, govora i poteškoće sanjarenja. Većina klijenata nakon nekoliko terapija ili cijelog ciklusa terapija uvidi napredak. Naši klijenti su većinom i djeca i odrasli, možda malo više djece sada trenutno, koji već nakon 8 do 10 terapija počinju osjećati poboljšanja. Kod djece su to većinom pažnja, koncentracija, fokus, a odrasli možda panični napadaj, anksioznosti, razni oblici, tako da nam se javljaju sa pozitivnim komentarima, a po završetku terapije dobijemo pozitivna iskustva te preporuke drugim klijentima i roditeljima. Ono po čemu je posebno zanimljiva je to da u današnje vrijeme veliki broj djece prolazi ovu terapiju kako bi se smanjio utjecaj ekrana na njihovo mentalno zdravlje. Zapravo prekomjerno korištenje sve prisutnih ekrana dovodi do nepravilnosti u radu moždanih valova, jer su djeca od najranije dobi izloženi negativnim posljedicama korištenja tehnologije. U ranoj životnoj dobi, dakle do prve 3 godine života, neuropedijatri zbog toga isključivo jednoznačno naglašavaju da djeca nikako ne smiju biti izložena ekranima. Dakle, nikako. Ne samo da mu ne damo ekran ispred kojega će dijete biti, niti da je ekran u toj prostoriji. Zbog čega je to važno? Kako bismo stimulirali mozak djeteta da u ranoj životnoj dobi se te stanice međusobno umrežavaju i da nam krene uredan taj psihomotorni razvoj. Ukoliko izostane podražaj u ranoj životnoj dobi, u kasnijoj dobi, dakle 3-4 godine, imamo poteškoća. Djeca ne govore, djeca su isključena, djeca su u svom svijetu. Poteškoće u zdravom razvoju ima i djeca koja igra igrice. Kada dijete igra određenu igricu, igrica je napravljena po principu da ide iz jedne razine u drugu, to naše djeca znaju, kaže iz jednog levela u drugi level. Svaki level ima povećanje brzine rada, vježbanjem povećavanja brzine rada mozga iz dana u dan, dogodi se kod djeteta kao na brzinomjeru u autu, da jednostavno ta brzina zapne na nekih, kako ja kažem, 200-300 na sat i dijete više izgubi sposobnost samoreguliranja rada mozga. Znači, kad dijete nakon što kaže off, prekine se igricom, vrati se u svoj dnevni boravak, u svoju učionicu, u svojim svakodnevnim aktivnostima, problem nastane što mozak ostaje na istoj brzini. Tada dijete izgleda neprilagođeno. Odnosno, možemo zamisliti da brzina rada mozga kod učiteljice ili roditelja je nekih 30 na sat, a brzina mozga djeteta ide 200 na sat. Jednostavno, nisu na istim frekvencijama. Djetetu smo predosadni, prespori. Naša sugovornica ističe kako mališani od 3 godine pa do polaska u školu maksimalno mogu gledati televiziju pola sata dnevno i kao rješenje ovog problema vidi aktivno roditeljstvo. Zbog toga nam je važno da imamo budne i odgovorne roditelje koji će raditi na stimuliranju razvoja svoga djeteta, gdje će roditelji biti taj koji se bavi sa svojim djetetom,
neće ulogu roditeljstva prepustiti, ne znam, ekranima, YouTube-u, Face-u ili nekom drugome. Dakle, aktivno roditeljstvo trebamo, trebamo roditelje koji se bave sa svojom djecom, koji su uključeni u svakodnevnicu svoje djece. Neurofeedback terapija ima iza sebe više od 40 godina znanstvenih istraživanja. U Americi se ova terapija koristi u sportu za podizanje postignuća, a u Bosni i Hercegovini i zemljama okruženja koristi se u rehabilitacijske svrhe.